U Budimpešti je održan sastanak Europske političke zajednice. Mađarski premijer Viktor Orban ugostio je čelnike zemalja Europske unije, ali i brojne druge, od Ujedinjene Kraljevine do Turske. Sastanku na vrhu pridružio se i glavni tajnik NATO-a Mark Rutte, kao i ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Razgovaralo se o sigurnosnim izazovima, poput invazije na Ukrajinu i sukoba na Bliskom istoku. Na dnevnom redu bile su i migracije, globalna trgovina, ekonomska sigurnost, ali i što nakon američkih izbora i pobjede Donalda Trumpa. Svi su mu čestitali i žele razvijati transatlantske odnose na jednakim, možemo reći, osnovama. Želimo unaprijediti suradnju za naše globalne ciljeve i u okviru NATO-a, pa i na bilateralnoj razini. Treba sad vidjeti jedno vrijeme da ta tranzicija i formiranje administracije krene, ali nema tu nikakvih nekih većih zabrinutosti, strahova, nego obrnuto. Nama treba dovoljno oružja, a ne podrška u razgovoru. Zagrljaj s Putinom neće pomoći. Neki od lidera grlili su se s njim 20 godina i stvari su se samo pogoršale. On razmišlja samo o ratu i to se neće promijeniti. Jedino pritiskom možemo ograničiti njegove namjere. Evo kako su čelni ljudi NATO-a i Europske komisije komentirali suradnju s novoizabranim američkim predsjednikom. Građani Sjedinjenih Država izabrali su ga i on je predsjednik. Radio sam s njim jako dobro 4 godine. On je vrlo jasan u onome što želi. Razume da je potrebno postići dogovore kako bismo došli do zajedničkih stajališta. Sarađivat ćemo sa novom Trumpovom administracijom u dobroj namjeri i vidjet ćemo šta je pred nama. Imam nekog iskustva saradnje s Trumpom iz prethodnog mandata i postoji prostor za napredak. Važno je da analiziramo koji su naši zajednički interesi i da na njima radimo. S nogometnog stadiona Puškaš Arene u Budimpešti, gdje je održan summit, izvještava naš Goran Latković. Izbor Donalda Trumpa za novog američkog predsjednika glavni je fokus samita u Budimpešti. S obzirom na to da sve teme koje su ovdje bile danas na dnevnom redu su zapravo usko povezane s potencijalnim i budućim potezima novoizabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa u njegovom drugom mandatu, tako da su se i europski lideri počeli okretati prema Americi i sada gledati koji će kasnije biti prvi potezi. Vidi se znatno ublažavanje retorike europskih lidera prema Donaldu Trumpu. Danas su većinom svi čestitali ponovno na njegovoj izbornoj pobjedi i pozvali Ameriku na suradnju. Rekao bih da ovdje u Europi i sada među liderima vladaju dvije velike bojazni, a to je zapravo kako će se Donald Trump odnositi prema sukobu i ratu u Ukrajini. Hoće li izostati u budućnosti vojna potpora Amerike prema Ukrajini i kako bi mogli potencijalno izgledati mirovni pregovor ili završetak sukoba. I s druge strane, ono što naravno muči također lidere jest potencijalan trgovački rat između Europe i Amerike ukoliko se Donald Trump odluči na uvođenje carina na europsku robu. Dakle, europski lideri su zaključili da im je više nego ikad, pogotovo u Europskoj uniji, potrebno zajedništvo, međutim to je sada teško ostvariv cilj s obzirom na to da je jučer došlo do pada vlade u Njemačkoj. Njemački kancelar Olaf Scholz se nije se ni pojavio danas u Budimpešti, a s druge strane i francuski predsjednik Emmanuel Macron znatno je oslabljen zbog svojih unutar političkih problema u Francuskoj. On je danas govorio na plenarnoj sjednici, rekao je kako je pobjeda Ukrajine najbolje za Europu, ali isto tako rekao je da Europa mora početi se brinuti sama za sebe, a ne očekivati da se Amerika za nju brine. Također na plenarnoj sjednici govorio je i ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski i otkrio je kako je razgovarao s novoizabranim američkim predsjednikom Donaldom Trumpom. Rekao je kako je njihov razgovor bio produktivan, ali da dalje ne može reći koji bi sljedeći koraci mogli biti, jer jednostavno to ne može predvidjeti. Ali je zaključio kako je za Europu najbolja jaka Amerika, a zatim je neke od europskih lidera kritizirao koji su sjedili za istim stolom s njim na samitu, rekavši kako su se neki od njih, citirat ću ga, 20 godina grlili s Vladimirom Putinom i da to nije pomoglo, već da je pogoršalo cijelu situaciju.